Hej ti, da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi? Udobno se smjesti i zatvori oči, jer ću ti otkriti veliku tajnu malih ljudi. Jež i izgubljena kapljica. Jednog jutra, nakon velike kiše, mali jež Bocko krenuo je u šetnju šumom. Sve je mirisalo na svježinu, a kapljice su sijale na lišću kao sitni biseri. Dok je Bocko skakutao po travi, začuo je tiho jecanje. Ko to plače? Upita Bocko i pažljivo priđe. U travi, skoro nevidljiva, ležala je sjajna kapljica i tiho plakala. Zašto plačeš, kapljice? Upita je Bocko. Izgubila sam se, vjetar me otpuhao sa lista i sada ne znam gdje pripadam. Ako mi sunce pronađe, nestaću, uzdahnu kapljica. Bocko se zamisli. Nije znao mnogo o kapljicama, ali znao je jedno. Prijatelji se ne ostavljaju na cjedilu. Ne brini, ja ću ti pomoći da pronađeš svoj dom, reče Bocko hrabro. Krenuše zajedno šumskim stazama. Prvo naiđoše na vrijednog mrava koji je nosio zrno kukuruza. Znaš li možda gdje ova kapljica pripada? Upita Bocko. Mrav odmahnu glavom. Ja volim suho, a s vodom nemam posla. Probajte kod bubamare. Pozdraviše se sa mravom i krenuše dalje. Na listu jagode odmarala se bubamara. Kada je čula za kapljicu, bubamara reče: ja volim sunce i suho krilo. Ne znam gdje joj je dom, ali možda puž zna. I tako stigoše do puža koji se baš budio ispod velikog lista. Puž polako pogleda kapljicu i reče: možda pripada nekom cvijetu, jer cvijeću često treba voda. Bocko pogleda oko sebe i ugleda maslačak sav uveo ispušteni glavi. Kapljica uzdahnu. Možda je tu moje mjesto. Polako skliznu s Bockove bodlje i kapnu pravo na maslačak. U tom trenutku maslačak podiže glavu, latice mu zablistaše, a cijela livada se nasmija. Kapljica zasja od sreće. Hvala ti, Bocko, našla sam svoj dom. Bocko se nasmija. Svi mi imamo svoje mjesto, samo ga nekada trebamo malo potražiti. I tako, Bocko ode dalje. Sretan što je tog jutra bio prijatelj baš onome kome je najviše trebalo. Stoga ne zaboravi. Ponekad i najmanji mogu donijeti sreću i radost. Svako ima svoje mjesto i svoju važnost. Samo treba imati nekog da ti pomogne da ga pronađeš. Zanimljiva priča, zar ne? Da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi?